A ti kažeš da tebe baš nitko ne može oboriti, jel tako? Nitko, osim tate koji je dvostruko najsnažniji. A možda bi ja ipak mogao? Pa evo pokušaj, evo možeš odmah, ajde zalajte se! Evo krećem, evo me! Ipak neću. Priča Tri medvjeda i gitara Ludviga Bauera iz lektire stiže na daske dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Predstava govori o tri brata i njihovom ocu koji ih uči životnim vrijednostima, o sigurnosti koju pruža obitelj, zajedništvu, ljubavi i prijateljstvu, kao i o tome kako nahraniti ne samo tijelo, već i dušu. Ono što je mene zapravo prilikom čitanja najviše fasciniralo je to kako Ludvig Bauer u ovoj priči daje jednaku važnost i medvjedu koji najbolje lovi ribu i medvjedu koji najbolje skuplja med i medvjedu koji se traži i nalazi ono što će uskoro najbolje raditi, u čemu će se on pronaći, a to je zapravo umjetnost, u našem slučaju glazba i sviranje gitare. Koliko god je hrana važna za život, bez umjetnosti se ne može, to je ono o čemu ova priča govori, ističe ravnatelj Malog osječkog kazališta Ivica Lučić. Taj Bero, umjetnik, medvjeđi, svirac, pjevač, on donosi nešto novo, donosi tu duhovnu hranu medvjeđoj porodici koja eto u jednom trenutku ostaje bez ove hrane koja nam ulazi kroz želudac. A tog umjetnika igra Gordan Marijanović. Nekako mi je i ta uloga i draga i bliska, sam i ja tako sličan bio i u srednjoj školi to neko čuđenje, luđak i čudak. U prirodoslovnoj gimnaziji svi neki kemičari, biolozi, ono ovo, a ja brijem nešto, idem u knjižnicu na dramski, to jedini. I zapravo mogu reći da je ovo usput predstava za moju profesoricu iz fizike iz srednje škole, koja mi je kad sam rekao da ću studirati glumu, pitala, a dobro, čim ćeš se zapravo baviti? Uz Marijanovića u predstavi glume i Areta Čurković, Đorđe Dukić i Tena Milić-Ljubić. Premijera je sutra u 19 sati na Osječkom ljetu kulture, na kojem dječje kazalište sudjeluje od samog početka. Posebno mi je drago što upravo jednu ovakvu poruku koja je iznimno bitna, koliko je zapravo umjetnost važna, jednako važna kao i sva ostala zanimanja, upravo promovira ova predstava. Isto tako ne samo umjetnost, nego što ćemo djeci prenijeti važnost zajedništva obitelji, koliko je zapravo obitelj i toplina doma važna. Evo, posebno mi je drago, bližimo se finišu samog našeg oljka. Besplatne ulaznice za premijernu i repriznu izvedbu u nedjelju su podijeljene, tako da će mali i veliki gledatelji priču o Tri medvjeda i gitari moći pogledati uskoro na redovitom repertoaru.